Povodom Međunarodnog dana civilne zaštite u Pulskoj komunalnoj paloći upriličen je zajednički prijem za predstavnike grada Pule i Istarske županije. Međunarodni dan civilne zaštite obilježava se u našoj zemlji od 1. ožujka 1992. kada je hrvatska vlada donijela odluku o njegovu proglašenju. Prilikom današnjeg prijama istaknuto je kako je visok stupanj sigurnosti u našoj županiji, plod odlične i intenzivne suradnje županijskog i gradskog stožera civilne zaštite. Upravo obilježavanje ovog datuma predstavlja jedan bitan iskorak u podizanju svijesti javnosti o važnosti promicanja i važnosti samog sustava civilne zaštite. U samome sustavu civilne zaštite sudjeluje negdje preko 4000 ljudi, sve su to nevidljivi ljudi koji pri obavljanju svoje djelatnosti mnogo puta ugrožavaju i svoje zdravlje i svoje živote. Ovim putem ja im se zahvaljujem na njihovoj požrtvovanosti, humanosti i na volji kojom obavljaju svoj posao, a sve kako bi naši gradovi i naša županija bili sigurna regija. Doista želim čestitati 1. ožujka, Međunarodni dan civilne zaštite, koji se obilježava temeljem odluke Generalne skupštine Ujedinjenih naroda, kako bi na ovaj način doista odali veliko priznanje svim ljudima koji jesu unutar toga sustava. Sigurnost nam je sigurno vrlo, vrlo bitna, prije svega osjećaj sigurnosti naših građana, ali nemojmo zaboraviti da jednako tako i brojni posjetitelji koji dolaze u našu regiju, Istru, Istra je šampion turizma, upravo motiv sigurnosti je jedan od vrlo, vrlo bitnih. Stoga mogu samo zahvaliti cijelom stožeru, našem zapovjedniku Dinu Kozlevcu koji doista ovaj ustroj drži već dugi niz godina, gdje smo jedan od ljepših primjera u Republici Hrvatskoj kako možemo kvalitetno funkcionirati. Obzirom na sve veće izazove i ugroze u svijetu od ratnih stanja u Ukrajini i Palestini, klimatskih promjena, migrantskih kriza, važno je, kako je istaknuto, da sustav bude dobro ustrojen kako bi mogao adekvatno i učinkovito odgovoriti na eventualnu ugrozu. Danas bih se zahvalio svim dionicima, pošto nisu to samo žurne službe, to su i svi oni ostali dionici sustava civilne zaštite koji uvijek kad je to potrebno se uključuju, odrađuju i kao što je prije spomenuto, stavljaju sigurnost građana i ono što treba odraditi ispred sebe i ispred svojih obitelji. Prošli tjedan je i održana sjednica gradskog stožera, prije toga je i županijskog, znači vezano za pripreme za protupožarnu sezonu. Znači, doneseni su planovi, akti, znači sve provjere da li je sustav spreman dočekati predstojeću sezonu. Evo, po sadašnjim pokazateljima sve je u redu, ide normalnim tijekom, tako da spremno dočekujemo sezonu. U cijelom sustavu županijskog stožera civilne zaštite uključeno je 6000 ljudi iz svih žurnih službi, vatrogastva, policije, kompletnog sustava zdravstva do komunalnih poduzeća, gradova i općina i svih oni koji su na indirektan način povezani sa zaštitom ljudi i dobara. Ono na što dajemo akcenat, pogotovo mi tu na području Istarske županije, priprema za ljetnu turističku sezonu. Mi smo u biti, to mi je glavna poruka građanima Istarske županije, da je sustav kompletno spreman. Sve žurne službe već danas su spremne, u biti one ne prestaju ni sa pripremama, cijelu godinu se pripremamo i što se nas tiče može turistička sezona početi. I ono što želim jasno poručiti, da na svaki mogući problem sustav će imati odgovor, da ćemo dati sve od sebe da riješimo bilo koji problem, nećemo biti uvijek uspješni jer to mnogo puta ne ovisi o nama, zavisi o mnogim faktorima, pa između ostalog i o prevrtljivoj klimi koja je danas i morat ćemo se prilagođavati. Ja bih ovom prilikom i čestitao svim našim ljudima i Dan civilne zaštite. Kozlevac je zahvalio gradu Puli i županiji na suportu koju pružaju sustavu. Župan je najavio potpisivanje pisma namjere u suradnji s gradom Pula kako bi se krenulo u realizaciju jednog novog, modernog i puno efikasnijeg centra gdje će biti smještene žurne službe i gdje će svi biti u puno boljoj situaciji nego što su to danas.